Hrvatska mora biti pristojna, mora biti kulturna, mora biti europska, mora biti sve ono što smo mogli vidjeti ili što ćemo vidjeti u budućem premijeru Vlade Republike Hrvatske Zorana Milanovića. Dragi prijatelji, dame i gospodo, dragi kolege, 2 puta do sada koalicija lijevog centra, ljevice, sada i malo šira, Narodna koalicija ovoga puta, 2 puta do sada, povjerenjem građana dobijala je šansu voditi Hrvatsku u teškim trenucima za zemlju. Ekonomske i fiskalne devastacije, korupcije i nerada. 2000. i 2011. na 2012. Oba puta, mandat je završen tako da je zemlja bila stabilnija, bogatija, urednija, priznatija, dostojnija svojih ljudi i oni nje i dosta je toga. Ajmo sada 3. puta uzeti šansu i nastaviti voditi Hrvatsku koju smo u protekle 4 godine doveli u jedan uljuđen, pristojan red. Dokazi za to su brojni. Preuzeli smo zemlju sa ogromnim proračunskim deficitom. Svatko ko vodi proračun kućanstva, mada to nije isto, ali je usporedivo. Jer na jedan način se zadužuju ljudi, a na drugi način država. Ali je usporedivo. Zna šta se događa kad uđete u minusu koji je ušla Hrvatska 2011. godine. Zna šta se može dogoditi kada vas pritisnu međunarodni kreditori, rating agencije, Europska komisija, traže da smanjite plaće, da otpuštate ljude, da smanjite mirovine, to su nas tražili. I na to trebaš reći ne. I kažeš ne, i svejedno ništa se dramatično ne dogodi, zemlja ide dalje. Jer si donio odluku. A riskirao si, tresao si se, nisi bio siguran hoće li to biti ispravna odluka, ali si donio odluku. Donio si odluku da se porezi moraju plaćati i da nitko ne može nekažnjeno biti porezni varalic. To mnogi ne vole. I mnogi u nama ne vide prijatelje zbog toga, nego opasnost. I tako i danas. I ja im kažem neka strepe od ruke zakona. Jer to je jedina ruka koju se bojim i pred kojom i ja strepim. Ali ako si pošten čovjek, ili koliko toliko pošten čovjek, nemaš razloga strepiti. Zemlja koju smo, i država, i administracija koju smo naslijedili, i zakonodavstvo koje smo naslijedili, Hrvatsku je na rang listi zemalja svijeta po kvaliteti poslovne klime, jako važna stvar. Svrstavala na 80. 90. mjesto. Nakon 4 godine mi smo 40. i kažem bit ćemo među 30. To je svjetski vrh. To je svjetski vrh. Idemo prema tome da u Hrvatskoj nezaposlenost konačno i kontinuirano bude ispod 10% radne snage. Radne populacije. To smo imali, u tjednima se može mjeriti u zadnjih 20 godina, ako smo uopće imali. To je cilj. Ali neću reći da je cilj da ne bude nezaposlenih, nego da ih bude puno manje i da bude više zaposlenih. Cilj nije da ukinemo poreze, kao što naši politički konkurenti, koji kada nema rasprave o 41. ustašama i partizanima, nažalost nisu u stanju artikulirati ni jednu suvislu političku poruku koja se tiče proračuna, novca i ozbiljnih društvenih i državnih pitanja. Mi nećemo eksperimentirati, kao što to oni sada rade. Mi znamo šta je moguće, šta možemo smanjiti, znamo da neće biti novih poreza, znamo da ćemo postojeće poreze relaksirati, ali ne možemo ih drastično rezati, jer tada HDZ vam poručuje sa svojim poreznim idejama neće biti za mirovine, to je HDZ. Neće biti za mirovine jer ćemo smanjiti bazu PDV-a, ukinut ćemo 45% prihoda lokalne samouprave, kaže HDZ, povećanjem osnovice neoporezive. To jako dobro zvuči. Ali šta to znači za gradove i općine? To znači da nema novaca. Onaj tko je u stanju to reći, a to HDZ govori, pokazuje u stvari nezainteresiranost za najozbiljniji posao, a to je demokratski mandat za vođenje države. Jer u HDZ-u nisu ni nepismeni, ni glupi ljudi. Naprotiv. Ima i pametnih i obrazovanih, i ambicioznih, školovanih. Oni pokazuju da ih to ne zanima. I da mogu pred birače, kao pred neprosvjećenu gomilu, izaći sa bilo kojom pričom i sve će proći. I tako je svejedno li predsjednik stranke Murta ili Kurta, sasvim svejedno. Ali narod i građani koje mi želimo predvoditi su misleći ljudi
koji od nas imaju pravo u svakom trenutku zahtijevati odgovor na svako pitanje, a mi većinu odgovora imamo, neke odgovore nemamo. Borit ćemo se za očuvanje i afirmaciju slobodarskog duha Hrvatske države, naroda, povijesti, za jednu modernu političku naciju, za prava manjina, za afirmaciju antifašizma na kojem je nastala Hrvatska republika u Drugom svjetskom ratu, jer da tada nije nastala, da, dame i gospodo, Hrvatska republika u kojoj je ušla isto 45. godine neki drugi krajevi, tada silinom hrvatskog oružja, partizana. Evo, imam li pravo to spomenuti. Da nije bilo toga, Istra ne bi bila u Republici Hrvatskoj. Ne bi bila. Ali po tim konačno možemo podvući crtu. Pa da se svi slažemo s tim. Dosta manipulacija, dosta obmana. Idemo razgovarati opet o porezima, dakle onome što je moguće i onome što nije moguće. Ne obećajemo da će Hrvatska biti kao Švicarska za 10 godina. To neće biti ni Njemačka. To je nedosegljiv san. Ali Hrvatska treba biti kao Hrvatska koju mi sanjamo, kao zemlju za sebe, kao zemlju u kojoj se kvalitetno živi svugdje, u kojoj se znaju pravila, u kojoj administracija i birokracija poštiva tog običnog malog čovjeka koji nije nikakav mali jadnik, nego je dostojanstvena visoka figura, koji gdje god ulazi ima pravo ući tako da gurne vrata nogom i reći ovo je moja država, ovo su moje institucije, ovdje se poštuju moja prava. Za prava žena, hoćemo se vratiti 50, 60, 80 godina unatrag i negirati pravo žene na izbor, koje je riješeno i u praksi i u zakonodavstvu u bivšoj državi prije 45 godina. Jesmo li na to spali? Hoćemo li žene gurati u ilegalne ambulante i garaže? Na to poziva naša politička konkurencija. Slušajte pozorno te poruke. To nije moderna Hrvatska, to nije moderna obitelj za mene. Sve naše obitelji su u okvirima zakona, naravno, jer i u obitelji ima pravo ući zakon i javni poredak. Ali sve naše obitelji su naša privatna stvar. I moja poruka je, prste dalje od moje obitelji. I ako se svojim prstima približim vašoj obitelji i previše budem pačao u vašu obitelj, svaki političar koji to radi, recite mu da se makne od vas. Na to nema pravo ni hođa, ni imam, ni pop, ni svećenik, niko. To je vaša svetinja i vaš intimni prostor. Isto vrijedi i za prava žena na izbor. Mislili smo da su to stvari s kojima je naša politička kultura i moderna Hrvatska jednom zauvijek došla u nekakvu normalnu, mentalnu i duhovnu ravnotežu. Nije. Ponovno nas žele vratiti u 19. stoljeće. Nećemo to dati. Nećemo. Borit ćemo se za prava slabijih, manje zastupljenih, to su i naše manjine. Ja vam ovdje neću govoriti na talijanskom jer ga nisam učio, ali vrlo dobro znate na šta mislim. Dakle, ima prava talijanske manjine, ima prava srpske manjine. To su hrvatski građani. To su naši susjedi, prijatelji. U političkom smislu braća i sestre. I nećemo ih od izbora do izbora terorizirati i plašiti ih i davati im prvo mrkvu, a onda im pokazivati toljebu kao što to HDZ radi. Jedno je kad smo zajedno, kad smo mi na vlasti, a drugo je kad smo u opoziciji. Kome treba u Hrvatskoj danas da prijeti nacionalnim manjinama, da će negdje skidati ploče na pismu i jeziku tih manjina? A zar nije to stečeno pravo i nekakva civilizacijska norma za koju je svojevremeno bio i HDZ? Ali kad dođu izbori, ljudima treba utjerati strah u kosti, nesigurnost, nevjericu, nepovjerenje u sustav. Mi smo jamstvo stabilnosti. Naša poruka, stabilan smjer i siguran smjer je duboka istina. Imamo iskustvo, imamo Boga mu i rezultate. Brodogradnja, spašena, očuvana, stabilnija nego što je bila ikad u zadnjih 20 godina. Što nosi budućnost, to ne znam. Ali da je po HDZ-ovom, toga ne bi bilo. Proračunski deficit manji nego ikad. Proračunski suficit primarni. Znam da zvuči suho, ali to su važne brojke. To su važne brojke. Po prvi puta suficit, dakle pozitiva 2015. godine. Hrvatska platna bilanca, dakle zbir izvoza roba i usluga. A izvoz usluga su svi ovi hoteli i turistički objekti. Pozitivna, prvi put 2012. Statistike ne pamte da je ikad bilo pozitivno. Pa je to baš sve slučajno? Je li to baš sve palo s kruške? Jer je to rezultat rada
izražaja, ali i pogrešaka jedne grupe ljudi koja odano služi svom narodu, svojoj zajednici, ne pitajući čak nije su li glasali za nas, a kamoli koje su vjere, u koju crkvu idu li uopće u crkvu, džamiju ili neku treću bogomolju. To nas ne zanima. Dok god si pristojan, ne ponizan, nego pristojan član zajednice koji ima pravo tražiti svoja prava, ali koji poštuje neka zajednička pravila koja smo postavili. I na tome počiva naša politička filozofija, naš nauk i naša praksa. Red koji stvara rad, garancije za mlade koji stvaraju radna mjesta. Preko 50% mladih do 25 godina nezaposlenih kad smo došli na vlast, sada je to ispod 40%. Puno je, ali je manje. I trend se vidi. I posljedica je konkretnih političkih mjera. Garancija za mlade, poticaj za zapošljavanje, odnosno stjecanje iskustva. Sjećate se 1400 kuna pa su se ruvali ko će raditi za te pare. Onda 2400, sad će biti 3000 kuna. 65.000 mladih osoba je na taj način stekavši iskustvo kasnije zasnovalo radni odnosno počelo raditi. A to je bila ideja u nečijoj glavi koja je kroz praksu i pokušaj dala nekakve rezultate. A to je zato jer nam je stalo. A drugoj strani nije stalo. Zanima ih suha vlast. I ništa drugo. Ja sam hrvatski premijer već bio. Kod mene više nema te vrste ambicije da se ikome moram dokazivati, da mi slike vise po zidovima, da mi slikaju portrete ili da budem glavni u svom kvartu iz kojeg sam otišao i u svojoj ulici. To nije nikad bila ambicija, a sad definitivno nema. Jedino što želimo na ovim izborima, dobiti povjerenje naših ljudi da od Hrvatske ne da napravimo isto, da se drugi ne uvrijede, nego da napravimo i omogućimo da se stvori ono što svakome tamo gdje živi najbolje odgovara, da što je moguće veći broj ljudi bude zadovoljan, da što je moguće manji broj ljudi bude isključen, jer uvijek će biti isključenih, uvijek će biti ljudi koji smatraju da se baš oni predmet nepravde. Što manje, kažem što manje. Što manje nezaposlenih. Što manje ljudi koji odlaze iz Hrvatske. Što manje mladih koji odlaze iz Hrvatske. Jer nije isto u Istri i u Slavoniji. Ali isto tako, dragi prijatelji, i sloboda izbora. I sloboda izbora. Jer mnogi s hrvatskom putovnicom koji su u inozemstvu su nažalost iz Bosne i Hercegovine. Mnogi, ali i iz Hrvatske. Sloboda izbora. Ako hoćeš idi pa se vrati. Jer mi smo mala zajednica. Bez kontakta sa svijetom, bez konstantnog sraza, razmjene iskustva, pokušaja i pogreške, mi postajemo obično malo pleme. I sad će me vjerojatno citirati da sam rekao da su Hrvati obično malo pleme, kao ono sa slučajnom državom. E vidite, tako se ponašaju oni koji nemaju ni ideje, ni srca, ni duha u politici. Mi ne smijemo biti obično malo pleme, jer mi to nismo. Mi nismo rasa, mi smo zajednica, ljudi različitog porijekla, boje kose, boje očiju, obiteljskog stabla i prošlosti, ali živimo ovdje, hodamo i dijelimo sudbinu ove zemlje. I želimo da bude bolja i želimo da bude među boljima u svijetu i pokazali smo da smo u stanju po objektivnim kriterijima zemlju koja je bila na dnu lista konkurentnosti dovesti u višu srednju ligu. Sad idemo u Premier, idemo u seriju A. I to možemo. To možemo. A to je teško i to je taj teži put o kojem je govorio Ivan Vrdoljak i Silvano Hrelja. Teži put do diplome se ne dolazi tako da država ukine poreze i polaganje ispita i svi su odlikaši. To je loša škola, to propada. Dolazi tako da se uči, možda se nekada i padne ispit, ali se iz toga nešto nauči i na kraju se može i doktorirati, može dobiti Nobelovu nagradu. To ne može svako. Nijedan Hrvat je nije dobio godinama i godinama i godinama. Ali ako su svi relativno zadovoljni, svjesni da žive solidno zbog vlastitog rada i doprinosa, ako imaju ono što im treba i ono malo više, ovo će biti zadovoljna zemlja. Jer, vjerujte, zemlja u kojoj je 35% birača na zadnjim izborima, a sada sam siguran i više, dalo glas i povjerenje koaliciji kao što je bila naša koalicija tada, Hrvatska raste, a zaista raste, oni su dali povjerenje modernitetu, otvorenosti, progresivnosti,
pravo na grešku, pa čak i eksperimentualne ove vrste, kako gledamo zadnjih 6 mjeseci, i jednoj modernoj zapadnoj državi. Hrvatska je zapad, nije Bliski istok. Hrvatska je moderna i Hrvatska mora graditi sebe na stečevinama zapadne civilizacije. Istok ne prezirem, simpatiziram, ali to nismo mi. Naše mjesto je na zapadu, na vrhu zapada. I oni koji su zemlju spremni uz cijenu koju za to treba platiti, a to je samo čvrst karakter i dobra volja i ništa više od toga. Ti mogu biti moreplovci moderne Hrvatske. Ja sam dio puta već otplovio, još malo sam tu i spreman sam dati svoje znanje, iskustvo, za koje vidim i znam da je veće od konkurencije, ali to još uvijek nije jamstvo. Zato pozivam sve da ove izbore shvate krajnje ozbiljno, bit će teško. Svejedno je ko je predsjednik HDZ-a, ta stranka je ista, ništa se nije promijenilo i ne može se promijeniti i neće se promijeniti u pola godine. Mi nismo isti. Neke stvari smo naučili, neke greške shvatili i osvijestili u sebi. Nismo još uvijek stari, relativno smo mladi, vraški iskusni, imamo snage u mišićima i u šakama i u glavi. Mišići i šake su nepotrebni u politici, glave jesu, dajte nam povjerenje i šta da vam kažem, završit ću bez metafora. Hvala na povjerenju. Ispričavam se, drugi put ću malo metafora. Mislim, znam nešto, ali sam loš.